U županiji 10 već 3 godine uzastopno se ponavlja gotovo ista priča oko usvajanja proračuna, no za razliku od prošle on je ipak usvojen u 5., a ne u 9. mjesecu. Ovogodišnji proračun od 69,2 milijuna maraka u odnosu na prošlogodišnji veći je za 7,6%. Mi možemo očekivati bez ikakvih problema izvršenje proračuna negdje između 60 i 62 milijuna maraka. To je ono što po svim pokazateljima je ostvarivo. Prošao je s tijesnom dvotrećinskom većinom, budući da je od 25 zastupnika zeleno svjetlo dobio samo od njih 18. Zbog čega? Proračun ovakav koncipiran, plus toga opterećen i nekakvim stranačkim trgovinama između SNSD-a i HDZ-a ne daje nadu u bolju budućnost ove županije. Nezadovoljni što nije usvojen zaključak o pomoći povratničkim općinama sa većinskim srpskim stanovništvom, koja bi po raznim osnovama iznosila oko 3,5 milijuna maraka, zastupnici SNSD-a napustili su sjednicu, ali nisu posegnuli za vitalnim nacionalnim interesom. To bi naime značilo potpuni prestanak svih isplata i plata i socijalnih pomoći i potpuno blokadu u ekonomskom smislu u kantonu. Po meni, kad pogledate današnju skupštinu i kako je to sve završilo, izgleda da je predizborna kampanja malo rano počela. Uglavnom, korisnici županijskog proračuna mogu odahnuti. Plaće i ostale prinadležnosti za travanj mjesec bit će isplaćene, a povlačenje vitalnog nacionalnog interesa ostaće za neka druga pitanja.